Hrvatska radiotelevizija. Hrvatski radio, prvi program. U emisiji Uživo iz studija Zvonimir Bajsić Hrvatskog radija. Poštovani posjetitelji studija Bajsić Hrvatske radiotelevizije, dragi slušatelji prvoga programa Hrvatskog radija, dobra vam večer i dobro nam došli na koncert Uživo. S nama je večeras gudački kvartet Rucner. I najprije ćemo ih predstaviti. Violinistica Ivana Penić-Defar. Violinistica Ana Paula Knapić-Franković. Violist Dragan Rucner. I violončelistica Snježana Rucner. S njima je evo upravo sada i njihova prva gošća, flautistica Beatrice Renč. A kasnije će njihovi gosti biti fagotisti Yoshinori Honda Tominaga i Petar Križanić. Večerašnji koncert Proljeće iz ciklusa 4-godišnja doba članovi gudačkog kvarteta Rucner posvetili su dvojici glazbenika, fagotistima iz iste obitelji, ocu Rudolfu i sinu Željku Klepaču, koji su svojom predanošću glazbi i humanitarnim radom ostavili velik trag u hrvatskoj glazbenoj povijesti. Bogata međunarodna karijera oca fagotista i dirigenta Rudolfa Klepača počela je 1955. godine kad je postao članom orkestra Mozarteum. Dugi niz godina nastupao je u najprestižnijim koncertnim dvoranama svijeta, a zbog svoje virtuoznosti, dubokih interpretacija i temeljnog poznavanja obilježja stilova od baroka do 20. stoljeća zaslužio je nadimak Rubinstein svoga instrumenta, te stekao ugled jednoga od najboljih fagotista svijeta. Predavajući na Salzburškom Mozarteumu, u takozvanom hramu glazbe, kao profesor fagota i komorne glazbe, Rudolf Klepač odgojio je niz generacija izvrsnih fagotista, a za svoj dug i predan rad dobio je mnoga priznanja i nagrade i u Hrvatskoj i u inozemstvu. Svu svoju ljubav prema glazbi i svoje znanje kao njegov profesor na Mozarteumu prenio je sinu Željku, koji je ustrajno nastavljao očevu glazbenu tradiciju. Odrastajući u obitelji izuzetnih glazbenika, oca Rudolfa Klepača i majke Ruže Cvjetičanin, operetne primadone, Željko za svoj životni poziv nije ni mogao izabrati ništa drugo nego glazbu. U kratkom video zapisu, dostupnom na portalu YouTube, ispričao je da je već u dobi od 2 godine slušao tatu kako vježba, a kako još nije znao dobro govoriti na postavljeno pitanje a što svira tvoj tata, pa nije odgovorio fagot, nego kaj got. I upravo taj kaj got, ili fagot, sam je odabrao za svoj glazbeni izričaj nakon što je glazbenu karijeru počeo kao gitarist u rock sastavu Mladi lavovi, misleći tada kao 15-godišnjak da ne postoji ništa bolje na svijetu od rock glazbe. Također je jednom prilikom u emisiji Od portreta do portreta Hrvatskog radija ispričao kako je na prijemni ispit na Salzburški Mozarteum, u tu vrlo konzervativnu ustanovu, došao kao pravi roker, duge kose u kožnatoj jakni i čizmama. Naravno da se iz poštovanja prema svojem ocu, koji je ondje slovio za vrlo strogoga profesora, ubrzo ošišao i uozbiljio. Ozbiljnost je pokazao kao izvrsni student, a poslije i kao glazbenik, koji je najveći dio karijere bio solist, fagotist Simfonijskog orkestra Hrvatske radiotelevizije. Nastupao je i kao solist s uglednim domaćim i stranim orkestrima i kao komorni glazbenik. Druga važna djelatnost Željka Klepača bio je humanitarni rad.
Od 1997. pa do svoje prerane smrti 2005. obnašao je dužnost predsjednika Saveza društava distrofičara Hrvatske, te je organizirao brojne dobrotvorne koncerte. Otac Rudolf i sin Željko Klepač sudjelovali su u unapređenju zagrebačkog glazbenog života, osnutkom i zajedničkim sviranjem u Zagrebačkom komornom oktetu. Također su ostavili pečat u hrvatskoj i europskoj glazbenoj povijesti, praizvodeći dijela hrvatskih skladatelja te brojnim samostalnim i zajedničkim nastupima, od kojih su neki trajno zabilježeni na studijskim i koncertnim snimkama. Mogli bismo još govoriti naravno o toj dvojici izvanrednih glazbenika, ali vrijeme je da damo i prostora glazbi. U izvedbi prve skladbe koju ćemo čuti večeras, kvartetu Rucner, pridružit će se, već smo je predstavili, švicarska flautistica Beatrice Renč, koja je studij flaute završila na konzervatoriju u Baselu, a studirala je u Švicarskoj, pohađajući Društvo za glazbeno obrazovanje, pohađajući konzervatoriju u Parizu, te sveučilište za glazbu i izvedbene umjetnosti u Grazu. Niz godina, sve do umirovljenja, bila je profesorica flaute na Visokoj školi za glazbu i scensku umjetnost Mozarteum u Salzburgu, te članica orkestra Mozarteum. Pozivu da nastupi na večerašnjem koncertu rado se odazvala jer je osobno poznavala Željka Klepača, kojega je upoznala kao kolegu i prijatelja svojega supruga fagotista Yoshinorija Honda Tominage, koji će također večeras nastupiti. I sada ćemo u izvedbi Beatrice Renč i članova kvarteta Rucner čuti drugi stavak, Adagio, iz kvarteta za flautu, violinu, violu i gudače u D-duru, Kehlove oznake 285, Wolfganga Amadeusa Mozarta, skladatelja čija je glazba često bila na repertoaru Rudolfa Klepača, vrsnoga tumača njegovih dijela. Kvartet Rucner i Beatrice Renč.